Hrvatskoj preko stoljeća i pol žive Ukrajinci, a zašto su život potražili daleko od domovine, objasnit će nam Slavko Burda, predsjednik Ukrajinskog kulturno-umjetničkog društva Kobzar iz Zagreba. U goste sam pozvao jednog zanimljivog gosta, a koji gost kod mene nije zanimljiv, ili tako? Gospodina Slavka Burdu, predsjednika kulturno-umjetničkog društva Kobzar, Ukrajinskog kulturno-umjetničkog društva Kobzar, da. Zagreb. Jeste. Dobar dan. Dobar dan. Politika što dalje od nas, ali nekad su bile velike seobe naroda, nekada davno, ali kroz povijest su opet bile i neke druge. Pa što je Ukrajince navelo da dođu u Hrvatsku prije 100-200 godina? Da, bile su točno i onda su migracije bile slične koje danas. Ono vrijeme, to je vrijeme dok su bila nekoliko carstva, a bilo je jedno od tih je bilo Austro-Ugarsko carstvo, koje uglavnom imala stalno sa Osmanlijskim carstvom ratove, pa vamo i sa carskom Rusijom, i tu na tom prostoru se nalazila i Ukrajina i ukrajinski narod koji u to vrijeme nije imao svoju državu. Bio je znači u sklopu Austro-Ugarske države jedan dio Ukrajine, a drugi je dio bio pod carskom Rusijom. I krajem 19. i početkom 20. stoljeća, a još i ranije, znači tamo početkom 18. krajem 17. stoljeća, ali točnije 1745. godine imamo početke prvog vala migracija iz Zakarpatske Ukrajine koji su došli pod nazivom Rusine. Kasnije još imamo poslije 1848. kad je bila ta revolucija u Europi. Da, to je bio drugi val koji je došao na područje iz sjeverne tada Mađarske u južnu Mađarsku, znamo da onaj dio je bio još uvijek do Beograda skroz pod Mađarskom. I imamo ovo doseljenje treći val, a treći val se krajem 19. i početkom 20. stoljeća iz Galicije ili iz zapadne Ukrajine koji su doseljavali za vrijeme Austro-Ugarske države. U to vrijeme je bila i Bosna i ovaj veći dio Hrvatske pod austrijskom vlašću i oni su tada dolazili na ovaj prostor. To je znači otprilike 130-140 godina poslije Berlinskog kongresa. Koji je razlog bio tom dolasku, tom seljenju? Bilo je više razloga. Da čujem. Bilo je više razloga. Jedan od razloga je bio ono što je bilo na Ukrajini, kad gledamo kao prostor. Šta se dešavalo u Ukrajini, tamo je bila prenapučenost, nije bilo dovoljno zemlje za ljude koji su uglavnom se bavili poljoprivredom. A na ovom dijelu ovdje znamo da su otišli, Turci su napustili, došlo je do aneksije Bosne i Hercegovine i ovog dijela gdje je bila granica sa Austrijom, tu pored Save, oni su otišli, to je ostalo puno slobodne zemlje. Interes je normalno da eksploatira tu zemlju, da. A tamo je prenapučenost, tamo ljudi nemaju od čega živjeti, recimo obitelji ako su 4 sina, jedan ostaje na imanju, ostala 3 moraju ići u svijet. I onda počinju agitacije od strane Austro-Ugarske države da ovdje ima slobodne zemlje, da se tu može naseliti, da se tu može bolje živjeti i tako dalje, i onda ljudi su zainteresirani. Onda se doći do poreza, i poreze, i točno, oni su morali eksploatirati, naplatiti i tako da, a bilo je puno i te besplatne zemlje, pa su bile neke olakšice, a tamo pak nije moglo se dobiti nikakav kredit, a nije još bilo industrializacije da bi se mogli negdje zaposliti, znači i to ih je praktično poljoprivredno stanovništvo koje je bilo živjelo u Ukrajini, seljaci se počinju doseljavati ove. A prije njih su došli, dok su bili u Austro-Ugarskoj vlasti, su došli određeni činovnici koji su bili u sklopu austrijske vlasti, dolazili su na određene pozicije u Bosni i tako dalje. Evo, mislim to je način, tako je i moj djed došao. Da. Baš sam to htio pitati. Zaskočili ste me. Dobro. Upravo sam to htio pitati. Kako ste se vi pojavili ovdje, a onda rekao ste djed?
Tako je. Ja sam ovdje došao pukom slučajnošću, oženio sam se. Eto, jednostavno, oženio sam se za suprugu, koja je današnja moja supruga Ankica, koja me praktično dovela u Zagreb prije 43-4 godine. Otkrite odakle? Ona je rodom Banja Lučaka, isto Ukrajinka kao i ja, znači imamo isto kako bi se rekao, podrijetlo, čak su i naši, i njen djed i moj djed živjeli u istom selu u Dubravi kad su došli iz Ukrajine. I ja sam se kretao među Ukrajincima i među Ukrajinkama našim, ili u crkvi ili na nekim našim kulturnim društvima i tako dalje. U to vrijeme smo već imali i kulturna društva i išli smo u crkvu i tako dalje. Ja sam tako upoznao moju suprugu. Jel? I stigo ste u Zagreb. I stigo sam u Zagreb prije 43 godine, 80. godina. Nego recite vi meni za vašeg djedu, kako je to izgledalo? Djeda, baka, roditelji, pa vi. Ja mog djedu i baku nisam zapamtio, oni su umrli, djed je bio negdje rođen tamo 1880. pa je sa 20 godina došao tu u okolicu Banja Luke, u 35 km od Banja Luke i sjeverni dio Bosne prema Savi, i on se tu naselio, imao je obitelj svoje zasnova. Moj otac je bio najmlađe dijete, on je 1924. rođen, onda je za vrijeme nezavisne države Hrvatske bio je normalno regrutiran u vojsku, kasnije završio u partizanima, oslobođenje je došlo, onda je njegov brat već bio otišao, je bila velika odlazak Ukrajinaca iz Bosne u industrijska mjesta iz tih pasivnih krajeva koje su naselili. Prvo oni su počeli seliti u ove krajeve u Hrvatsku i u Vojvodinu. Moj otac je otišao kod brata u Vojvodinu, su mu roditelji bili umrli, i kasnije ja sam već došao, kako se zove, živio u Vrbasu, tamo sam u Vojvodini gdje sam rođen. Mi smo već u ono vrijeme imali studentske kako bi se zajedničke studentske seminare ukrajinske mladeži. To smo bili i onda nacionalna manjina u bivšom sustavu. U Jugoslaviji osobito u Vojvodini se jako cijenilo, pazilo. Ali mi smo zajedno sa Ukrajincima Bosne i Hercegovine, Hrvatske i ovdje. Ja sam tako u 68. godine 9. prvi put sudjelovao u Srijemu na jednom takvom taborovanju, kasnije u Vukovaru, u Borovu, kasnije na Strmcu je bio jako, gdje su Zagrebčani organizirali, članovi ovog moga društva gdje sam ja danas predsjednik tog društva, oni su kao studenti, to je 74. na Strmcu kod Gradiške. I tako smo se mi svi poznavali, razumijete? I onda sam ja tako i došao i upoznao preko tih društava i suprugu i došao ovdje u Zagreb. Evo, to je taj jedan kratak životni put. Životopis, da. Zanimljivo je da u Crikvenici bila u stvari ruska pravoslavna crkva, ali je povezana i s Ukrajincima isto. Nije li tako? Ako govorimo Ukrajinci koji su došli iz zapadnog dijela, uglavnom su bili grko-katolici, a jedan dio je bio pravoslavnik, ali to je bila, tako bi se rekla, ekonomska migracija. A kada govorimo o političkoj emigraciji, kada je došlo recimo pobjeda sovjetske revolucije, bolševičke, onda je jedan veliki broj, oko 50.000 iz ruske carske Rusije, gdje je bilo veliki broj, oko 60% Ukrajinaca, ocelio. I oni su se povezali ne samo sa Križevačkom eparhijom, nego i sa srpskom. Došli su i puno veliki broj svećenika koji je došao u Sremske Karlovci. I onda su oni, u to vrijeme već je bila kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, koji nisu imali diplomatske odnose sa Sovjetskim savezom, ali je bila, isto koliko je bila katolička u Hrvatskoj, tako je bila dominantna i pravoslavna crkva na cijelom području bivše Jugoslavije. I onda su oni, obzirom da su došli iz carske Rusije i bili pravoslavne vjere, zajedno Rusi i Ukrajinci, tražili da im se omogući jedan objekat i oni su fino sagradili od jednog kamena u Crkvenici jako lijepu crkvu.
A u to vrijeme nedaleko od Crkvenice u Zadru, u Kričkama, bio je i dan danas postoji dalmatinski grko-katolički dekanat, ili to je vikarijat već sad. Razumijete? I tu pripada Križevačkoj eparhiji. Tako da to su se dešavali. U to vrijeme bilo je znači i veliki broj tih bjelogradejaca koji su došli sa Denikinom i Vrangelom, bilo je među njima i veliki broj pravoslavnih. I onda je to sve zajedno. Tako je. To je to. Idemo u današnje vrijeme. Kulturno-umjetničko društvo, jako ste aktivni kao Ukrajinci. Danas je došli su i neki novi Ukrajinci. Jeste. Kakva je međusobna suradnja? Mogu vam reći da je suradnja dobra i svakim danom sve bolja. To vas Grko-katolička crkva isto objedinjuje, koliko sam primijetio. Jeste. Bezrezervno stavila se u poziciju, bez obzira da li su pravoslavne vjeroispovijesti, grko-katoličke ili ima evangelista i tako dalje, sve prihvaćeno. To je naš velikodušnost našeg glavnog pastira, našeg vladike Milana Stipića, koji je tako osnovao čak i misiju i po cijeloj Hrvatskoj. Pazite, oni su raspršeni, njih ima oko 25.000. Oni ili kolektivno su smješteni ili privatno nalaze se po cijeloj Hrvatskoj. To je jedan dio što je prihvaćeno, ali moramo znati, ja se moram vratiti nazad samo u problemu kad smo došli Ukrajinci prije 120 godina, pa nije imao ni da ko, ili nismo imali ukrajinske svećenike, pa nije imao ko ni da krsti, ni ko da vjenča, nikad da dođe na sprovod. A hvala Bogu sad imamo i to je danas na taj način riješeno. Znači, možete biti zadovoljni? Mi smo zadovoljni, ja ovog puta želim samo izgrasti prvo narodu Hrvatske, Hrvatima, a poslije i svim nama Ukrajincima kojih nema puno. Nas ima oko 2000 stara ukrajinska dijaspora koja ovdje živi, a njih je 25.000. Ali svi su dobro došli u sve naše organizacije i u moje ukrajinsko kulturno prostor. I Hrvati. Odnosno građani Hrvatske. Građani Hrvatske, svi, apsolutno. I jezik, je li Ukrajinci, starosjedioci, koriste drugačiji jezik ukrajinski od ovih novih Ukrajinaca? Pazite, to je malo kompleksno pitanje, ali ću vam odgovoriti. Gledajte, Ukrajinci su došli sa dijalektom haleckim. Znači nije bio literaturni jezik. Tu imamo Ševčenka, pa Kotljarevskog, kasnije se formira ukrajinski književni jezik koji je prisutan i u onim dijelovima tamo. Ali ne smijemo zaboraviti. Oni su došli iz istočnog dijela Ukrajine gdje je došlo do rusifikacije velikog broja tih Ukrajinaca koji samo govore ruski i donekle ukrajinski, tako da moraju danas svi žele i oni se uče i ne znam da li mogu od nas, jer ako nas je bilo 2000 kao maternji jezik su samo rekli 1000 Ukrajinaca od starosjedioca, asimilacija radi svoje, razumijete. A sad oni će, ja vjerujem da uz neku uče i hrvatski, to je adaptacija, reintegracija, a zapravo integracija u hrvatsko društvo i oni će, pored onog što su znali na Ukrajini, koliko su znali ukrajinski, naučiti i hrvatski, a vjerujem kasnije i ukrajinski, da. Doći će jednog dana do mira, a ruski će im itekako dobro doći, ili tražen jezik. Ipak gospodarstvo čini svoje, ako ćemo iskreno. Ne možemo danas engleski, znamo koji je prevladavao u svijetu. Ruski je isto bio na jedan način dominantan, ali on sad nije popularan, znate. Nije popularan. Rekao, doći će do mira. Da. Vama najljepša hvala što ste odvojili vrijeme i došli u emisiju. Hvala i vama, gospodin Željko, što ste me pozvali. Hvala.